poslušaj me, brate, kršćanine. U godini studenog mjeseca neka pamte sva hrvatska djeca. U mjesecu 29. više srijeda dana Gospodnjega. Sunce žarko na nebesim stalo, pa Neretvu rijeku zapitalo. Oj, Neretvo, Herceg zemlje rajo, što ti vali u Jadran plivaju, možeš li mi reći, rijeko hladna, što se desi ovog zimskog dana u Čapljini u tvom donjem toku? Vidim narod sa suzama okom, u kapeli crkve Svetog Frane vratri mole uz tebe krane. Mile Bože i Bonifacije, dužnika nikada ranije. Oči pune suza žalostnica spuštaju se na Habeca lica. U malom mjestu Grabovina, di bi nekad vojarna Titina, kogo sretneš u očima suze, ko da im Bog nekog milog uze. A Neretva polako žubori, ko da plačnim glasom progovorim. Sunce žarko, reću ti istinu, naš general u Hagu preminu. On rodom iz naše Čapljine, iz malenog sela Grabovine, Grabovine Čapljinskog pregrađa. Vino majka junačine rađa. To je selo katoličko naše, di rađaju majke dvometraše. Tu je majka rodila junaka, generala Slobodana Praljka. Danas što u Haškom tribunalu otrobiše Unijovu salu, kad mu sudac pročita presudu, on ga popi pred svima u sudu, pa za pola sata malo više smrt ga staće, spasa mu ne više. Zato plače sva
Hercegovina, oraj više rođena Čapljina, jer svi žale svoga generala, kakvog nije Herceg zemlja dala. A sad slušaj, vojsko, Tuđman Frane, tko je bio praljak slobodane. Na 1945. bijaše godine, 2. siječnja, kako knjiga piše, ovo malo dijete se rodiše. U malenom selu Grabovina, što no župi pripada Čapljina, ratno vrime svak slobodu želi, tebu ime Slobodan nadjele. Pučku školu i gimnaziju u Širokom Slobodan svršio. 6 godina u razredu bio, s Gojkom Šuškom u klupi sjedio. I Vladimir Šoljić s njima bio, samo razred ispred njih gonio. On je nekom pričao ranije da su praljka svi zvali genije. Kad završi školu, gimnaziju, odlazi u Zagreb na studiju, gdje studira taj fenomen svijeta. Paralelno na 3 fakulteta, u roku je ispite čistio i u roku sva 3 završio, a za studij novac zarađiva u Njemačkoj gdje je ti prebiva. Tada mu se ostvarila želja za kazališnog svrši redatelja. Taj posao radi s puno žara, od Zagreba, Osijeka, Mostara. Na početku Domovinskog rata poče slava ovoga Hrvata, kada Srbi ustanak digoše na prostorima Lijepe naše. 91. bi u rujnu na ratište odlazi u Sunju, di hrvatskim snagama pristupi dragovoljce oko sebe kupe. Postah uzor Hrvatske
hrvatskog vojnika promaknutu general bojnika. A u srpnju 93. Hrvatskoga obrambenog vijeća bi načelnik stožera glavnoga do početka mjeseca 8. kada je na Mostar okružiše i Čapljini sukobi prijetiše, on dolazi u svoju Čapljinu, lomi grudu branio rođenu. Tad HVO osvaja vojarnu i JNA napušta Čapljinu, a general Praljak, to svi znaju, prisilio je na napredaju. Iz Čapljine odlazi Mostaru, brodit našu prijestolnicu staru. Grad braniti sa zapadne strane, na istoku suzbit muslimane. Optužen je da je naredio i stari most da bi se srušio, ali Praljak to čvrsto pobija. Most srušila je armija. Di god bio za vrijeme rata, primiše ga ko rođenog brata. Štitio je JNA vojnike, oslobođo zarobljenike. Poznato je čitavome svijetu, uz Dolu da spriječi osvetu, cestu spasa napravi Bošnjaku, no izbjegnu u našu Hrvatsku. Smještao je i bošnjačku dicu, dogonio u Splitu bolnicu. Ali posle Dejtonskoga mira u Hagu se svjetski sud formira. Optužiše generala Praljka i još dosta hrvatskih prvaka, da su oni za ratnih godina učinili previše zločina. Te su u Hag mnoge od njih zvali, dragovoljno svi se odazvali. 2000
2004. godine. Svi slušajte širom domovine, sud u Hagu tužbu napisaše za čelnike Herceg Bosne naše. Izdvojit ću nekoliko redaka zapisano za slobodan Praljka. Slobodanu Praljku u njoj stave da pod vojstvom Hrvatske države sudjelovao u zločin pothvatu što se desio u Beharatu, čiji je cilj bio protjerati sve Bošnjake di žive Hrvate, stvorit čiste prostore etničke, odvojit od BiH zajedničke i pridružit Hrvatskoj matici u nekada Hrvatskoj granici. U granicama nekad Banovine iz 39. godine. 2004. Praljak se ne skriva, već se Haškom sudu odaziva. Misleć sudu dokazati istinu i pobiti navodne zločine. Praljak se je izjasnio smjelo, no kriv nije ni za jedno djelo. 2013. 29. svibnja osude ga 20 godina. Odvjetnici prave žalbu novu, pobijaju optužnicu ovu. Čekalo se pola desetljeća za svjedanje žalbenoga vijeća. Tvoj tek u srijedu mjesec studenoga sudsko vijeće zasjeda u Hagu. Tad žalbeno sastalo se vijeće. Sudski proces dalje se pokreće. 2017. piše, evo što mu u presudi piše. Pred sucima general ustao i presudu pozorno slušao. Sudac čita
čovječe, istu kaznu generalu meće, zločinački pothvat je činio, zato kaznu ovu zaslužio. Tog momenta brzo kao hitac prajak postade ratni zločinac. Praljku to bi korana mačna, jer presuda bila je konačna. Praljak stoji presudu sluša, zaboli ga i srce i duša. Te izjavi u Haškome sudu ja odbijam s prezirom presudu. Ja slobodan projak nisam krivac, ja nisam ni ratni zločinac. To iz usti desnu ruku diže i glavi je primakao bliže, u kojoj je malena bočica, pa je pusti dobra da to lica. Čepjoj skite donese do usta, ispod koji mu je brada gusta. Zatren oko snage mu nestade, otrov popiju sudnici pale. Hitna kola stigla do sudnice, već je praljku probljedilo lice. I dok su ga bolnici doveli, duša mu se s tijelom razdijele. Otrov više cijan kalijaki, u njem živac usmrtio svake. Nitko do sad nije utvrdio u sudnicu kako ga unio. Ovaka smrt malo je poznata, desila se davno kod Sokrata. Žalosno je, al to treba znati, sudac ne htje proces prekidati, te pročita kaznu drugim svima i potvrdi kazne Hrvatima. 27. dakle 2 dni prije od nastanka ove tragedije, 2 je pisma po vlastitoj želji posla ženi svoj obitelj.
vjernikači, evo što će se u njemu naći. Mislim da ćeš pismo obitelje objaviti prema mojoj želji, kako bi se spriječila beskrajna lažo mojoj smrti naklapanja. Kudi kamo posmrtni ostaci dospiješe domovini majce. Od nas nije to briga ničija, to bijaše stroga diskrecija. U Zagrebu Lisinski dvorana, komemoracija zakazana, a pod vojstvom generalskog zbora generali svečani odora došli svome dragom prijatelju posljednju ispuniti želju. To bijaše naši Hercegovci, prijatelji Praljkovi su borce. Jedan od njih Marinko Krešiću, drugi Ljubo Rojzvani Ćesiću, a treći je Gručki Hercegovac, to general Ivica Primorac. I još tu stigli mnogi prijatelji, odabrani po Praljkovoj želji. Tomo Medvedišek s Vladimirem, Luka Bebić, Kovačević Pere, Ivan Penić, Dario Kordiću, Zdravko Tomac, Marko Perkoviću, i dolaze Davor Zvorni Loša i Glogoški Đuro tu je došao. I još jedan sa Vladine strane, iz Klobuka Brkić Milijane, i još jedan Cetinske krajine, Mirko Norac, tako mu je ime. Pored ovde ovi navedeni biše mnoštvo još ljudi cijenjeni. Evo što su neki tad kazali kada su se skupu obraćali.
sad se izrazit želju kako imao svom prijatelju, a iz Gruckog haveo gnijezda naš brigadir Sosa zvani Zvijezda. O tome je sam vodio brigu, u žalostnu upisao knjigu. Generale srca velikoga, mi smo svjesni da puta ovoga pomišljaju sad na tebe mrtva, da si za nas sviju bio žrtva. Nikad niste uz najveće muke donosili pogrešne odluke. Do novoga našega susreta, provednijem okruženju svijeta, dočasnici tvoji i časnici od Gruckoga haveo vojnice. Krematori groblja Mirogoja, kremirovoga heroja, te pepeo njegov razasuše, onim smjerom kuda vjetar puše. To bi želja ovog velikana, što je prije smrti napisano. Generale, prajak slobodane, što ti reći ove tužne dane? Ti si smrću branio slobodu svojoj vojsci i svojem narodu. U Oluji dragovoljac bio, tko se ne bi s tobom ponosio, a povijest će pokazati svima, naročito braći kršćanima, da si treba biti Nobelovac, Nobelovac neratnih zločinaca. Tebe žali sva Hercegovina, naročito rođena Čapljina. Tu omiljen uvijek si bio, tu si prve korake činio, a pošteni ljudi
čuvari njeni uništiše, što u crnim togama sjediše. O tijelima što nemaju duše, tko trupije ta zločinac nije, nego oni koji svije truje. Generale, tebe Hag ubio, ovu vojstvo sebi učinio. Još učini, to stvar nije mala, ubojstvo pravde, a i tribunala. Isusove ti ispuni želje, život dao si za prijatelje. A svećenik jedan tebi reče, mučeniče, heroju i sveče. Biskup Košić se je izjasnio, Projak nije sam sebe ubio, već domaća naša politika, neki naši viši dužnosnika. Ovo što naš general uradi, dade šamar i hrvatskoj vladi, ti ni minut nisi živit htio, ratni zločinac bi bio. A i sudac koji ti to dao, mislim da se posle pokajao. A i Pilat se je pokajao, kod Isusa na smrt osudio. Vojsko naša, vojsko Tuđmanova, vojka Šuška, vojsko i Praljkova. I hrvatski pačeni narode, što dođoš teš